Jedan priprema u Velikoj Gorici, igrači će uskoro izaći na teren, odraditi popodnevni trening, pa evo možete nam za početak reći u kakvom su se stanju vratili nakon odmora? Pa mislim da su svi igrači ozbiljno vidjeli situaciju u kojoj se nalazimo i da su radili u ovoj pauzi, dobili su programe od našeg kondicijskog trenera i to su ispoštivali i zadovoljni smo trenutnim stanjem. Vratio nam se Pršir, danas će se priključiti ekipi na treningu, on je bio dobio par dana slobodno. Još nemamo Fruka koji ima problema s ozljedom, kad bi mogli računati na njega? Pa evo, u razgovoru sa našim klubskim liječnikom, nažalost to je dosta teška i nepredvidiva situacija sa skakačim koljenom od Fruka, ali on se iskreno nada da bi kroz 2-3 tjedna se mogu priključiti momčadi. Da, danas nam se priključio ponovo Pršir koji je bio i za reprezentaciju, ima neku skraćenu stanku pa ćemo ga ovih prvih par dana možda malo poštediti, ali sve u svemu svi smo na broju. Malo okvirni program priprema, bit ćemo prvo za početak ovdje, kasnije bi trebali ići u Medulin, još neke suparnike dogovaramo, ali znamo da nam je prva utakmica u subotu. Pa da, evo, mislim da ako nas posluže vremenske prilike, trebali bi odigrati utakmicu protiv Aluminija na našem glavnom terenu, ako ne, nema problema, igrat ćemo ovdje. Znači, to je predviđena utakmica za ovu subotu. Kroz 2 tjedna imamo utakmicu u Bolonji i dogovorili smo još jednu utakmicu sa Lokomotivom. Nadamo se još jednom protivniku, ali nije nužno, možemo odigrati utakmicu međusobno, zato jer realno u ovome periodu jako teško naći protivnik. Nije baš tako lagano, pošto dosta ekipa ne trenira, odnosno Slovenija je već igrala prvenstvo pa sad radi pauzu i tako. Nije baš jednostavno. Nakon kratke vjerovatno pauze za novu godinu trebali ići u Medulin, ili tako? Pa da, mislim da ćemo tamo početkom sljedeće godine krenuti na Medulin. U Medulin gdje ćemo morati malo skratiti taj naš boravak zbog te prve utakmice koju igramo kod kuće 4 dana ranije od početka prvenstva, ali mislim da to sve ne utiče previše na plan priprema. Dobro smo sve predvidjeli i mislim da ćemo spremni dočekati prvu utakmicu koja nas očekuje. Ovaj tjedan ćemo još odraditi po dvostrukom programu ćemo raditi u četvrtak, sutra je jedan trening, petak, svjetsko prvenstvo, utakmica, kakav je plan za taj dan? Pa ovako, mislim, mi smo optimistično već to predvidjeli pa smo u petak stavili odmah unaprijed prolaz za Hrvatske, jedan trening u 11 sati, da, u četvrtak ćemo raditi 2 treninga, ali i u petak je predviđen jedan trening, jer je u subotu ta prva utakmica i želim da se svi igrači, naravno, novom treneru mogu pokazati u najboljem svjetlu i pokazati sve što znaju na zelenom terenu, svakako. Hvala treneru, evo, nećemo vas više zadržavati. Hvala.